Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice. Tema, kao što ste vidjeli, pozivu su vladine mjere. Govorit će vam predsjednik Kluba Branko Bačić i zastupnik Vlade Pavić. Zato je naravno pitanja i ostale teme. Izvolite, gospodine Bačić. Zahvaljujem, Zoltane. Pozdravljam vas sve zajedno. Zahvaljujem vam što smo evo danas zajedno kako bismo dan poslije donesenih mjera na sjednici Vlade Republike Hrvatske, uobličene u jeseni paket mjera za ublažavanje posljedica rasta cijena energenata i rasta inflacije, mogli sa tim malim otklonom od jednog dana, a nakon što smo i saslušali i čuli brojne reakcije, iznijeti još nekoliko podataka, misli oko značaja ovog paketa mjera. Prije svega, htio bih reći da ovaj paket mjera je do sada nezabilježena intervencija Republike Hrvatske u rješavanje problema koji su uvjetovani u prvom redu jasno vanjskim čimbenicima, bilo post pandemijskom krizom koja je u svijetu nastala temeljem pandemije COVID-19, prije svega koja se rezultirala kroz inflaciju, i druga stvar kao posljedica ruske agresije na Ukrajinu. Jasno da je vlada trebala reagirati intervencijskim mjerama državnog intervencionizma, i da je to bio jedini način kako pomoći hrvatskim građanima i hrvatskim poduzetnicima. Kažem, nije bilo nikad ovako većeg, sveobuhvatnijeg, masovnijeg paketa mjera, koji, kada mu se pridodadu mjere iz veljače ove godine, iznosi 26 milijardi ili gotovo preko 6% ukupnog hrvatskog BDP-a. Po tom izdvajanju Hrvatska je sigurno u vrhu država članica Europske unije, koje su takvim mjerama pokušale i nastoje suzbiti i s jedne strane rastuću inflaciju i s druge strane omogućiti očuvanje standarda svojih građana. Međutim, da bi država mogla tako masivno intervenirati s tako velikim sveobuhvatnim paketom mjera, nužne su bile određene pretpostavke. Naime, Republika Hrvatska, njene financije nisu danas jednake onima prije 6 ili 7 godina. To je važno za napomenuti. Jer smo u tih 7 godina već 2 puta sa zakonima ili mjerama intervenirali kako bismo očuvali hrvatsko gospodarstvo i standard naših građana. Pa bih podsjetio da je prva velika državna intervencija bio zakon o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značaja za Republiku Hrvatsku. Dakle, lex Agrokor, da to sve zajedno pojednostavnim, gdje smo praktično u proljeće 2017. godine bili suočeni sa stečajem, sa rasulom u najvećoj privatnoj kompaniji u Hrvatskoj, a čije rasulo, čiji stečaj, je mogao se prelijeti na ostatak hrvatskog gospodarstva i praktično u pred turističkoj sezoni 2017. godine napraviti ogromne štete za hrvatski turizam, hrvatsko gospodarstvo, državni proračun, čije bi posljedice bile ogroman broj nezaposlenih, dodatni troškovi državnog proračuna, što je moglo jasno dodatno zakomplicirati stanje u državnim financijama. Mi smo tada reagirali sa zakonom koji je u oporbi nije bio dočekan dakle naklonno, dapače, govorili su o nekakvim drugim mjerama koje sada ne bih spominjao, to bi nas daleko odvele, ali je ta činjenica da je taj zakon koji kasnije je potvrđen na brojnim međunarodnim institucijama učinio to da smo jednostavno očuvali i tvrtku, da duše preminuli vlasništvo, preuzeli su ga njegovi vjerovnici, ali smo očuvali gospodarske aktivnosti i tada bilježili novu rekordnu turističku sezonu. Druga velika državna
mjera, mjera državnog intervencionizma je napravljena kroz veliku epidemiju, odnosno pandemiju, svjetsku pandemiju COVID-19, gdje se opet država iznimno izložila i preko 10% proračunskih sredstava uložila u potporu gospodarstvenicima za očuvanje radnih mjesta, njihove likvidnosti i poslovnih aktivnosti tih istih poduzetnika, što je opet omogućilo da vrlo brzo, godinu dana nakon što je kriza započela, hrvatski BDP raste po drugo po veličini stopi BDP-a u Europi na razinu 10,2%. Te dvije mjere i niz drugih mjera hrvatske vlade omogućile su da Hrvatska kroz to vrijeme iziđe iz dvije procedure, i procedure makroekonomskih neravnoteža i procedure prekomjernog deficita državnog proračuna. I time smo uredili javne financije i omogućili da država sada u ovoj velikoj krizi, najvećoj krizi, krizi rasta cijene energenata, krizi, odnosno uvjetovani dijelom i inflacijom, jasno, može ovako masivnim paketom mjera reagirati sa 21 milijardom kuna, dotaknuti se svakog hrvatskog građanina i svakog hrvatskog poduzetnika. Na taj način držimo da je pronađen taj jedan balans između poštivanja činjenice da je Hrvatska država tržišnog gospodarstva, da se država treba što manje miješati u poslovne aktivnosti gospodarstva, ali s druge strane potrebe da se i to isto gospodarstvo očuva, ali prije svega da se očuva standard naših sugrađana. Dan poslije, prateći komentare, možemo reći sljedeće, a to je da su svoje zadovoljstvo ovim paketom mjera izrazili naši socijalni partneri, i sindikati, i Hrvatska udruga poslodavaca, i Hrvatska gospodarska komora, i brojne cehovske udruge, da su svoju potporu ovakvom paketu mjera dali i brojni stručnjaci i komentatori. I da je na taj način jasno utvrđeno da je vlada dobro procijenila i predložila kvalitetan program mjera. Ono što želim reći, da ćemo aktivno pratiti realizaciju ovog paketa mjera. On nije zapisan u kamenu, to nije sveto pismo. Ja se nadam da će on doživjeti jako malo promjena, ali isto tako pratit ćemo njegovu realizaciju, vidjeti je li netko koji treba biti dotaknut onako kako smo planirali u istinu ovakvim paketom mjera podržan, ili će trebati u pojedinom dijelu države za određenu kategoriju kućanstva ili poduzetnika, kako će se ovaj paket prijeti u potpunosti na prehrambenu industriju, na trgovci itd. Onda će se po potrebi i reagirati. Mi mislimo da je on dobro izbalansiran, da je dobro pogođen, ali ćemo svejedno aktivno pratiti i u tom smislu reagirati. Ono što još nedostaje, a što smo već to i jučer komentirali, ja ću to sada dodatno još naznačiti, da se u ovom trenutku održava sastanak na razini Europske unije, ministara gospodarstva, da se pregovara i razgovara o problematici plina. Jasan je stav Republike Hrvatske, koga će tamo artikulirati, a već smo i prije najavljivali ministar gospodarstva, a to je da je naš stav da se na razini Europske unije utvrdi jedinstvena nabava plina i onda jasno definira jedinstvena cijena plina, kako bi onda se mogli jasnije, snažnije postaviti u danim mjerama prema onom segmentu koji hrvatskih građana, odnosno prije svega poduzetnika koji ovim mjerama nije do kraja dotaknut. To je bilo jedno prethodno pitanje koje treba riješiti, da bi se onda moglo jasno još i taj segment do kraja uobličiti i onda jasno
predstaviti hrvatskim građanima i hrvatskim poduzetnicima, jer kao što znate, cijena plina za kućanstva je definirana do kraja ogrjevne sezone, odnosno do 31. ožujka 2023. godine. Ostaje ovaj segment koji se odnosi na javne institucije, neprofitni sektor, na gospodarstvo, koji također treba imati jasnu sliku zbog njihovih financijskih planova, zbog njihovog poslovanja i postupanja. I to je ono što je pred nama. No nismo mogli čekati, ja mislim da su mjere donesene pravovremeno. Ovo je bio zahtjevan proces, proces koji je podrazumijevao i dijalog sa partnerima. Prije svega, jasno, u ovom dijelu koji se odnosi na ograničavanje cijena osnovnih prehrambenih namirnica. Trebali taj dijalog voditi sa prehrambenom industrijom, sa trgovcima, trebali vremena jasno kako bi se definiralo i status, pozicija Hrvatske elektroprivrede, HEP-a. Dakle, bio je to jedan proces koji je zahtijevao i razgovore, pregovore, razmišljanja, posljedice eventualne takvih mjera, tako da ta priča, da ne kažem floskula o tome kako su trebali napraviti puno prije, kako je to trebalo ranije riješiti, po mene apsolutno ne stoji, jer ovakav jedan zahtjevan projekt, zahtjevan paket podrazumijeva doista ozbiljne pripreme. Ja držim da je Vlada apsolutno pravilno reagirala, a ne samo da je važno mjere da ide na vrijeme, važno da ne budu pogođene, da budu ciljane, da doista o njih imaju koristi oni koji su njima namijenjeni. Ovime se jasno pokazala nezabilježena uloga države, a to sam već ranije spomenuo kada sam govorio i o ranijim krizama kroz koje smo prolazili, a koje je država pažljivo definiranim mjerama uspjela nadići i omogućila da Hrvatska usprkos takvim krizama raste njeno gospodarstvo, raste BDP, raste standard građana. Došli smo u situaciju da nakon tri velike krize koje su bile prije ili kroz koju prolazimo, Hrvatska danas ima najveći broj zaposlenih, preko 1.640.000, i današnjim danom nikad manji broj nezaposlenih, 105.000 nezaposlenih je danas na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje. Prema tome, da Vlada nije svojim mjerama, da nismo svojim zakonskim aktima, uredbama znali reagirati kroz ovo vrijeme, danas takav podatak koji sam ovaj trenutak izložio ne bi bio ovakav kakav je. Kroz sve to vrijeme odvija se još uvijek uz nas sjajna turistička sezona, čiji će rezultati itekako omogućiti da ove mjere i ovaj paket mjera iznimno financijski izdašan budemo mogli lakše isfinancirati. Evo, ja bih sad za ovo toliko, kasnije ću jasno odgovoriti na pitanja, sad bih zamolio Marka da Marko kaže nekoliko riječi. Marko.